Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Vrijeme je za vijesti Osječke televizije. U laboratorijima Kliničkog bolničkog centra Osijek i Zavoda za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije u posljednja 24 sata na koronavirus je testirano ukupno 336 uzoraka osoba s područja naše županije, od kojih je 166 bilo pozitivno. Na bolničkom liječenju nalazi se ukupno 221 osoba, od kojih je 31 na respiratoru. U posljednja 24 sata preminulo je 6 osoba zaraženih koronavirusom. S obzirom na pogoršanu epidemiološku situaciju, županijski stožer je predložio Nacionalnom stožeru donošenje 4 odluke, od kojih su 3 odobrene. Na profesionalnim umjetničkim izvedbama i programima te kinoprojekcijama može biti prisutno najviše 50 osoba, a na vjerskim obredima u zatvorenim prostorima po jedna osoba na 4 četvorna metra. Jedinice lokalne samouprave trebaju obustaviti iznajmljivanje i drugo korištenje domova u svojem vlasništvu za sve vrste okupljanja. Mjere stupaju na snagu sutra, a primjenjuju se do 24. prosinca. Županijski zavod za javno zdravstvo već provodi antigenske testove koji će se od ponedjeljka moći obavljati i po uputnici obiteljskih liječnika te na vlastiti zahtjev uz plaćanje. Bitno je da osobe koje se testiraju imaju simptome unutar početnih 5 dana, jer nakon toga test nije tako pouzdan. Obilježavanje sjećanja na žrtvu Vukovara nastavljeno je i danas na mjestu logora u Veleprometu te na Ovčari. Mjesta su to na kojima su pobunjeni Srbi 1991. godine počinili najstrašnije zločine u Europi od Drugog svjetskog rata. Kroz Velepromet do njegova zatvaranja u ožujku 1992. prošlo je oko 10.000 zarobljenika, od kojih je njih 724 ubijeno, a mnogi se još uvijek vode kao nestali. S mjesta svoga i stradanja svojih najmilijih, Vukovarci su poslali apel za bržu pravdu i kažnjavanje zločinaca koji i danas slobodni šeću Vukovarom, a neki od njih pozivaju na novi linč i nove žrtve. Najteži i najkrvaviji dan u povijesti sela Ernestinova bio je 20. studenog 1991. Samo 2 dana nakon što je pao grad heroj, srbočetničke i snage takozvane JNA krenule su prema Osijeku i njegovom obrambenom okruženju. U obrani sela sudjelovalo je 100 pripadnika Zbora narodne garde i 30 hrvatskih policajaca, a u obrani sela poginulo je tog dana 28 branitelja, dok se još njih 6 smatra nestalima. U agresiji na Ernestinovo poginula je ukupno 41 osoba. Ni nakon punih 29 godina ne blijede uspomene preživjelih branitelja i žitelja koji su se već tradicionalno okupili te polaganjem vijenaca i paljanjem svijeća kod spomen obilježja u parku skulptura odali počast poginulima. Nažalost, niti za taj zločin u Domovinskom ratu nitko još nije odgovarao. Žene Vukovara, od priče do razgovora. Program je posvećen položaju žena u društvu kroz povijest i to na primjeru ratnih zbivanja u Vukovaru. Program je u središte stavio 3 žene koje su preživjele proboj obrane u Vukovaru i strahote logora, no unatoč traumi one nisu samo žrtve, nego su preživjele junakinje koje su nakon Domovinskog rata svoj život razvile i na polju karijere te kao majke i bake, čime su pokazale kako su nadvladale svoju traumu. Program Žene Vukovara od priče do razgovora održan je kao nastavak inicijative pokrenute prošle godine na temelju grupne radionice s veteranima 3. gardijske brigade. Nakon dvotjedne stanke zbog obveza hrvatske reprezentacije u Europskoj ligi nacija susretima 12. kola nastavlja se prvenstvo prve HNL. U derbiju kola i cijelog jesenskog dijela sezone drugoplasirani Osijek dočekuje vodeći zagrebački Dinamo. Epidemija COVID-19 već je odgodila brojne susrete, a nadamo se da ipak neće i ovaj sutrašnji derbi Osijeka i Dinama, u čijim su redovima posljednjih dana ponovno zabilježeni slučajevi proboja koronavirusa. Od jučer je izvan stroja dodatnih 5 prvotimaca bijeloplavih, dok je u momčad Dinama također otkriveno nekoliko novozaraženih igrača. Trener Osječana Nenad Bjelica ipak najavljuje 100% mobilizaciju i borbu za sva 3 dragocjena boda. Dinamo je vodeći s 26, a Osijek drugoplasirani s 20 bodova. Susret je na rasporedu sutra od 15 sati pred praznim tribinama Osječkog gradskog vrta. Sutra nas očekuje sunčano i vedro vrijeme. Iako će vjetar malo oslabiti u odnosu na danas, i dalje će biti vjetrovito. Na kopnu će puhati slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka bit će između -3 i 1 stupnja, a najviše dnevne će se kretati od 2 do 8 Celzijevih u ukupnoj Hrvatskoj. Uz vremensku prognozu, kao i uvijek, došli smo do kraja vijesti. Lijep vam pozdrav za sada i vidimo se u 18 sati u Dnevniku.